Koja je ona noga bila, zaboravila sam, desna? Aha, evo nas na jednom tretmanu pranoterapije gdje liječimo upalu ahilove pete. Jučer smo imali tretman od sat vremena i bilo je poboljšanje od nekih 50 do 70% nakon 60 minuta čišćenja i energetiziranja ovog tijela. Tu i tu. Znači, boli žarenje se pružalo od ozgo prema dole, tu je bilo žarište, kulminacija, ovdje. I sad ćemo raditi još jedan tretman od pola sata, 45 minuta ili koliko će nam trebati, da izvučemo potpuno van kontaminiranu energiju, da energetiziramo i napunimo ovo tkivo novom, svježom pranom i energijom, pa ćemo vidjeti rezultate kasnije.